Evo onda mir Bože svima još jednom, dobrodošli svi, draga braća i sestre, na ovaj naš sastanak početkom tjedna, znači naš seminar, biblijski seminar, velike knjige, velike istine Biblije, to smo imali prije, znači knjiga nad knjigama, još uvijek imamo, jel? Vjerojatno ćemo sljedećeg tjedna zaključiti, jel? Sa tim seminarom. Ovako, započet ćemo sa himnom 174, Vjera gleda u tebe, i zamolili smo onda sestru Marijanu za uvodnu molitvu. Znači, himna 174. Ove zaista prelijepe uvodne himne. Onda ćemo se pomoliti. Sa Marijana, izvoli. Dragi naš nebeski Oče, svemogući Jehova, hvala ti neizmjerno što si poslao svojega sina, Isusa Krista, da bude naš spasitelj, da bude naša glava, da bude naš dragi brat, da bude otkupitelj. Da bude, da hvala ti što je on prinio, sebe predao na žrtvu, što je umro i uskrsnuo, što isto tako želi da i mi njega slijedimo, stope njegove. Pomozi nam zaista da ne zalutamo sa ovog uskog puta. Hvala ti neizmjerno na ovoj prekrasnoj istini koju proučavamo i na ovome seminaru. Hvala ti neizmjerno na pastoru, bratu Raselu, našem dragom, sedmom glasniku, kojemu su ti dao da bude sedmi glasnik, da otkrivenje razumije, to je prekrasan Božji plan otkupnine i obnove. Molimo te, pomozi nama, svim braći širom svijeta i nama, da posebno ovome mjesecu skupljamo preostale svece, sudjelujemo još revnije u onome što je naš zadatak, a to je djelo žetve. Pomozi i ovoj maloj eklesiji, ovim dragim ovdje sestrama koje imaju čerke, djecu i stariju, koji se brinu za njih. Pomozi im da mogu i dalje slijediti put tvojega sina, uski put žrtve. Pomozi im u tom.
pomozili drugim našim sestrama i braći i bratu dragom našem starješini Miroslavu da bude i dalje pastir ovoga stada, da nam pomogne da razumijemo ove prekrasne istine i da sljedeći put Tvojega Sina dobijemo nagradu koju si Ti nama malom stadu pripremio. Hvala Ti neizmjerno nebeski Oče što si tako dobar Bog, milostiv, milosrdan, spor na gnjev i srdžbu, što opraštaš nama naše grijehe i ako smo šta pogriješili, molimo Te kroz ovaj dan, oprosti nam te naše grijehe, čuvaj nas i dalje da ustrajemo na ovome uskome putu i hvala Tebo što smo se okupili na ovaj prekrasan sastanak da razumijemo i ovu posljednju knjigu Biblije Otkrivenje. Hvala Ti neizmjerno. A ovu molitvu, ovu zahvalu Ti primi preko svojega jedinorođenoga Sina, našega dragoga brata, našeg dragoga kralja, naše glave, Isusa Krista. Amen. Amen. Hvala Ti puno, sestra Marijana, na tvojoj molitvi. Evo, onda mi ćemo nastaviti dalje sa našim seminarom, braćo i sestre. Naime, zadnji puta smo stali na, budemo, naravno, što je sestra spomenula, otkrivenje, sada ćemo to početi svakako, jel? I sljedećeg ćemo tjedna, nadam se, završiti, jel? Ovoga, naime, na drugoj Ivanovoj poslanici smo, znači otvorimo u našim Biblijama drugu poslanicu Ivanovu, da i taj dio isto tako ovoga, to su ove male poslanice prije samoga otkrivenja, jel, da obradimo i to. Onda ovako, kome je druga poslanica Ivanova bila napisana i što je izgleda njena glavna svrha te druge poslanice Ivanove? Kome je bila napisana i koja je njena, znači, glavna svrha? Znači, vidimo i tu i sami iz prvog retka. Spominje se nekakva izabrana gospođa i njezina djeca. Ne znamo ko je točno u pitanju. Ovoga, to ne znamo, jel? Ko je bila ta osoba? 13. redak spominje da je imala sestru. Ovoga. I zanimljivo je, što je bila glavna svrha, braće i sestre, ovog pisma? Bila je glavna svrha da upozori ovu sestru od te gospođe. Da ju upozori, znate na što? Da ne dopusti da njezina dobrota i velikodušnost naude Kristovoj stvari i istini. Je bila jako velikodušna ta sestra, jako dobra, i primala je svakoga u svoj dom, ali prošli put smo vidjeli u prvoj Ivanovo, Ivan upozorio, jel, na te lažne nauke i lažne učitelje, jel, koji su se već u to vrijeme pojavili, znači, koji su nijekali da je Krist došao u tijelu. U to vrijeme to je bio taj takozvani gnosticizam, vrlo ovoga popularan, gdje su oni, znači, tvrdili da je kao Isus bio nekakav duh, nekako božanstvo, jel, tada je već počela pomalo, je bila u povojima ta nauka, jel, o trojstvu, iako je tek u 3., 4. stoljeću poprimila, to jest počela poprimat neke oblike, iako ni tad još nije bilo konačno, tek je malo kasnije ovoga se to razvilo. Sestra Marijana. Ja sam baš htjela komentirati, znači kad gledamo druge Ivanove poslanice, 7. redak, pa 10. redak kaže da ovoga ti, jeli, što si ti spomenuo, zavodnici koji su izašli u svijet, kaže, ne ispovijedaju da Isus Krist došao u tijelu. Znači, to su ti gnostici koji su vjerovali, a i danas imamo te mnoge crkve kršćanstva, da je Isus nekakvo božansko biće koje je samo uzelo ljudsko tijelo, a ne da je to nebesko biće, anđelsko koje je bio potpuno čovjek dok je bio na zemlji. I zato nas upozorava ova poslanica da ne primamo taj nauk, da ne sudjelujemo u zlim dijelima tih koji nas, znači koji iznose taj nauk. Kaže li to je zavodnik i antikrist?
Je. Ajde pogledajte 10. i 11. redak. Ta sestra je bila jako velikodušna, jako dobra, ali Ivan njoj šta je kaže u 10. i 11. redku? Evo neko može da nam pročita. Sestra Ružica. Ako tko dolazi k vama, a ne donosi taj nauk, ne primajte ga u svoju kuću i ne upućujte mu pozdrava. Jer onaj tko mu upućuje pozdrav, dionik je njegovih zlih dijela. E sad to vidite, ne znači da ne bi smjeli uopće pozdravljati, ne znam, katolike, protestante, pravoslavce i tako dalje, nego ta riječ pozdravlja znači uputit blagoslov. A vi sami znate kako često mi obično običamo, jel, kao Boži blagoslov, Boži blagoslov, ne? E vidite, ako bi mi, recimo, u našem kontaktu sa nekima za koje znamo da vjeruju u te stvari i da ih promiču, a mi njima kažemo želim ti Boži blagoslov, e to ne bi bilo dobro. Onda mi bi bili ovdje što kaže sudionici u njegovim zlim dijelima. Zato pazimo, obratimo pažnju na to, jesmo dobri, velikodušni, mislim trudimo se to biti, ovoga, ali pazimo da ne bi tom našom dobrotom, tom našom velikodušnošću naudili Kristovoj stvari, a to ne želimo. Sa Ružice. Znate šta, ja sad najviše volim da pošaljem ove naše sastanke. Ja pošaljem sad to i dosta puta dobijem odgovor, hvala i tak nešto, ali gdje ne dom ja blokiram, ja to sad čistim. Ja čistim, ja pravim čistku onako kako Bog dragi zapovjeda. Vjeruj u dragoga Boga, imaš sve, nismo više nepismeni, to je laž. A drvenim Marijama nek se klanjaju, oni koji se klanjaju sa mene, nek ne idu ni u kuću. Da. Da, znači ne bi trebali imati prisna prijateljstva sa takvima, ne, a kamoli dakle, da im da upućujemo nekakve blagoslove. Na, pogotovo, ja sam to primijetio tamo na tim društvenim mrežama, svi svima žele Boži blagoslov, znaš, to nije ovoga u redu, jel? Mi to ne želimo. Jel? Dobro, idemo dalje na poslanicu Jude. Znači, poslanica ima i treća Ivanova, imamo sad Judinu poslanicu, sad ćemo na to se malo usredotočiti. Ovoga, naime, ako, evo, pogledajte sami ovoga, pogotovo treći redak, ajde pročitajmo ajpe taj treći redak, može neko od vas, Judina poslanica, treći redak, sestra Branka. Ljubljeni, dok sam sa svom revnošću nastavio pisati vam o zajedničkom spasenju, imao sam potrebu napisati vam i poticati vas da se žestoko borite za vjeru koja je jednom predana svetima. E, hvala ti puno, sestra Branka. Da, znači u toj poslanici on govori o borbi, jel, o borbi za vjeru koja je, jel, jedan put zauvijek predana svetima. E sad, što je ta vjera i kako je ona bila pokvarena nakon smrti apostola? Znači, evo, to možemo reći, to je bila ta činjenica da je Isus, znači, došao u tijelu, jel, da je bio, znači, čovjekom, savršenim čovjekom, jel, da je dao sebe kao otkupninu za sve, grčki antilutron, jednako vrijednost, odgovarajuća cijena, naravno, i za crkvu i za svijet, jel, onda da je Božje djelo sadašnjeg doba da uzme iz svijeta tu jednu malu grupu, reprezentativni uzorak iz, jel, svih nacija, plemena, naroda, jezika koji će kraljevati, vladati sa Kristom, biti suci i svećenici, jel, kada on uspostavi to svoje kraljevstvo. Samarijana? Htjela sam reći da ovdje Isusov brat Juda spominje ovoga i u 16. retku i u 18. 19. kaže izrugivačima, nekim ljudima koji su se, znači, prepustili raznim putenostima, nečistoćima, bludu u 7. retku. I onda šta kaže u 20. da se mi, kaže, vi se ljubljeni izgrađujte na svojoj presvetoj vjeri, moleći se o Duhu Svetome. Znači, sami sebe čuvajte u Božoj ljubavi.
Znači, mi moramo ovoga prepoznati te, sad u svijetu ima jako puno tih i grešnika i raznih ljudi koji tako prepuštaju se raznim materijalnim stvarima i da tako kažem i tim nečistoćama, ali mi to trebamo prepoznati i sastajati se ovdje međusobno i njima evo govoriti isto tako da to Bog ne odobrava, da su to zla djela, da, i da će i oni jeli, kroz obnovu isto učiti se da izgrađivati vjeru u Boga, kao što mi sad, znači mi sad moramo se toga itekako čuvati. Točno, bez daljnjega, da. Dobro, i onda vidimo zašto je on njih potaknuo da se usrdno ili žarko, ili ovi sad koji prijevod, grčki je jako bogat jezik, pa je često teško s jednom riječju ono prevesti baš sav smisao, ali uglavnom jel, da se bore snažno jel, za tu vjeru, jel, taj jedinstveni skup istina, jel. Zašto? Zato što vidite i sami što se desilo nakon smrti apostola. Ta vjera je bila iskrivljena, iskvarena, pokvarena. Sestra Eva. Ja bih toliko još dodala i što bolje razumemo presvetu vjeru, to više trebamo cijeniti Božju ljubav, kao što piše u Judinoj poslanici 21. retku. Održite se u Božjoj ljubavi dok čekate milosrđe našeg gospodina Isusa Hrista, nadajući se večnom životu. Točno. Da, je, da, da, to je sve što ste vi spomenuli, Marijana i sestra Eva, jel, dakle on ne štedi riječi osude, jel, bez daljnjega, vrlo je otvoren protiv onih koji se protive istini, jel, ovoga, jer evo, već u ono vrijeme vidite, je, evo on vidio to, očito i shvaća da su postojali neki koje je đavo uspio uloviti u svoju zamku, u svoju stupicu, jel. I ovoga, e sad ovako, on ukazuje na Sodomljane u retku 7. Evo neko nam može pročitati 7. redak. Znači, govori naravno o osudi i onda navodi primjere neke, koliko je ozbiljna stvar, protivit se istini, da možemo navući na sebe osudu, da on navodi neke primjere, pa je tu spomenuo Sodomljane. Da vidimo 7. redak, sestra Ružica. Kao što Sodoma i Gomora i gradovi oko njih, koji su se na njima sličan način odali bludništvu i pošli za drugim tijelom, što je za primjer trpeći osvetu vječnoga ognja? Aha, hvala ti. Vidite, tu on, pogotovo ovdje, na primjer, u 4. retku, recimo, i 5. spominje te neke, vidite, kaže, jer ušuljali su se neopazice neki, jel? I sad on navodi šta oni rade, vode se tijelom, što se za Marijana spomenula, jel? I tako dalje, i udovoljavaju željama tijela, i to sve zajedno, polako je ta sebičnost prevladala u crkvi, jel, u ranoj crkvi, sa vremenom su se prestali žrtvovati, i onda su htjeli da, tako je nastalo to otpadništvo, jel, da već su počeli kraljevati, onda su se povezali savez sa svijetom, sa državom, jel, i onda je nastalo to carstvo, da kažemo, taj antikristov sistem je tako nastao u biti. No dobro, on tu sad navodi primjer, evo da upozori koliko je to ozbiljna stvar, spomenuo je i anđele koji su bili kažnjeni, no sad se želimo poglavito zadržati na ovom primjeru Sodomljana, jer tu se spominje jedna misao, kaže da oni ispaštaju kaznu vječnoga ognja. Da li to znači da oni sada trpe paklene muke? Ili da neće biti podignuti iz mrtvih, kako uče neke denominacije. Što Ezekiel, vidite, sad dolazimo do onoga što mi, gdje se meni to posebno baš sviđa,
i ne bi zato menio istinu ni zašto živo na ovom svijetu, bez obzira na sve. Što je problem kod svih drugih, što se vidite, uvate se jednoga retka, evo kao što je recimo ovaj, i onda uče na temelju toga i grade doktrinu na temelju toga. A ne uzmaju u obzir šta drugi dijelovi Biblije govori o toj istoj temi. Pa već kad smo kod Sodomljana, ajde da vidimo što drugi dijelovi Biblije govori o toj temi. Naime, što Ezekijel i Isus kažu o njima? I vrlo ćemo brzo onda vidjeti da taj vječni oganj tu koji se spominje nema blage veze niti sa paklom, niti sa vječnim uništenjem. Ali da bi to mogli, moramo cijelu Bibliju proučavati. Znači, malo tamo što kaže u Izaiji, malo vamo. Ići po Bibliji, pretraživati, uspoređivati pismo sa pismom. Što Ezekijel kaže? Ajde, otvorimo Ezekijel 16, redak 55. Što Ezekijel kaže za Sodomljane? Znači, nemojmo se hvatati jednoga retka i onda na njemu graditi doktrinu. A druge ćemo retke zaboraviti, jel? Oni ne postoje. To nije način na koji se, tako se Biblija ne proučava. Tako se zapravo uči, ali se onda ide na traške i na kraju se padne u stupicu. A mi želimo ići naprijed, jel? Ne na traške. Ezekijel 16.55, sestra Eva. Tvoja sestra Sodom i njeni okolni gradovi bit će kao što su nekad bili i tvoja sestra Samarija i njeni okolni gradovi bit će kao što su nekad bili, a i ti i tvoji okolni gradovi bit ćete kao što ste nekad bili. Tako je. Znači, vratit će se u prijašnje stanje. Znači, uskrsnuće. Vremena obnove. Jasno piše. Znači, da li onda trpe vječne muke u paklu? Da li su onda vječno uništeni i nikad neće biti podignuti u život? Pa naravno, znate sami svi odgovor. A da imamo šta Isus kaže, evo, još veći autoritet od Ezekijela. Matej 10.15 otvorimo. Da vidimo, Matej 10. Vidite koliko moramo sve ići pretraživat da vidimo ovoga što cijela Božja riječ uči. Vidite kako onda neki reci odmah poprime sasvim drugačije značenje. Jel? Sestra Branka. Matej 10.15. U istinu vam kažem, podnošljivije će biti zemlji Sodome i Gomore u dan suda nego li tome gradu. Eto. Znači, bit će podnošljivo jednima i drugima, ali će ovima biti podnošljivije, Sodome i Gomore. Ja. U sudnjem dan, mileniju, tisućugodišnjem sudnjem dan. Lijepo piše. Isus kaže da će oni uskrsnuti. Sestra Marijana. Ja sam baš htjela reći, to da je Ezekijelu zanimljivo i kod ovog privoda Biblija kaže vratit će se u prijašnje stane. Znači, tim gradovima, tim ljudima slijedi obnova, a osim toga ne mogu biti paklene muke i to ja evo imam, govorim često u službi propovijedanja, zato što Sodoma i Gomora vječno nisu u vatri sada. Da prolazimo tim mjestima, ne vidimo da tu neka vatra, da neki sumpor, da nešto. Znači, uopće čak ni to, samo da o tome malo razmislimo, vidimo da nije uopće znači tako i njima će, kao što je Isus rekao, biti mnogo lakše, znači ti će ljudi također uskrsnuti i onda će se učiti i Božim zakonu i Božim pravilima. Jel? Točno, bit će im znači pružena prilika, tako je. I rekao sam, Juda isto spominje primjer anđela, ajde to isto otvorimo ovoga, znači tu u Judinoj poslanici zapravo pročitamo, to je šesti redak, znači Juda 6. Sestra Ružica. I anđele koji nisu očuvali svoje prvobitno stanje, nego su ostavili svoje boravište, sačuvao je pod tamom u vječnim okovima za sud velikoga dana. Mm-hmm. Hvala ti. E sad, ko su anđeli koji nisu očuvali svoje prvotno stanje? Ko su ti anđeli? Sestra Branka.
To su pali anđeli koji su zajedno sa Sotonom okrenuli Bogu u leđa i Bog im daje priliku da se povrate. Mm-hmm. Dobro. A šta je bio njihov grijeh i kako su bili kažnjeni? Šta je bio njihov grijeh? Za Marijana. Pa njihov grijeh je bio što su oni vidjeli ljudske žene, kćeri, i uzimali su ljudska tijela. I u nojnom ovoga, kad je bio onaj potop, znači tad su uništene zapravo nefili, oni ne. Ali zanimljivo je da neke religije i taj redak koriste i govore da su ti anđeli, ne znam, isto u nekim mukama s ljudima i to. Ne, njima je samo ovoga uskraćeno ti Božji planovi, znanje, im je uskraćeno i oni više ne mogu uzimati ljudska tijela. Točno. Eto, samo mogu, ali zato mogu, znači njima do, do, bi se... Kad sam već kod toga, hvala ti Marijana, što je i dalje njihova jedna od njihovih aktivnosti? Znači, oni nastavljaju i dalje biti aktivni, ali... sad smo čuli kada se sve jako lijepo komentirala šta ne mogu više, to su ti okovi, i šta znači da su u mraku, ali oni i dalje ipak vidite nastavljaju, šta oni to dalje nastavljaju raditi? Do današnjeg dana. Iako sad naravno je došao sud velikog dana, bez daljnjega, i njima se sada polako daje sve veća i veća sloboda, to je dio tog procesa suđenja, da se vidi kako će reagirati. Jel? Nažalost, neki od njih krivo protumače tu ovoga slobodu i onda eto, rade ove loše stvari. Sese Marijana? Pa pošto oni više znači ne mogu uzimati ljudska tijela, zato pokušavaju i djeluju na ljude, da ljudi se nažalost odaju, da tako kažem, tim nekim putenim željama, razuzdanim željama, bludništvima, nešto što Bog ne odobrava, recimo prije braka, neke radnje i tako. Znači baš zato što oni ne mogu više to tijelo i više ne mogu što su nekad mogli činiti, zato to ljude nagovaraju na to, da ljudi to rade. To. Koriste, da. Je, oni su kao mediji, jel, koji jel, koriste medije, znači ne mogu se direktno, ili da, zaposjednu umove ljudima i tako dalje, ne, ovoga, ali ne mogu, jel, više... Ali sad mogu polako, već je bilo primjera materializacije, brat Rasel je pisao o tome, još ono, zamislite se u ono vrijeme još su bili primjeri materializacije, ne? Tako da, a zamislite onda danas šta rade i ko zna s kim su u kontaktu, čak vladari zemalja, zašto mi ne znamo, u zadnje vrijeme se više govori o nekakvim NLO-ima i tako dalje i da navodno postoji vanzemaljska inteligencija koja je već stupila u kontakt sa vladarima zemlje i da je samo pitanje vremena kad će ta vijest izići van, ali mi zapravo znamo s kim su oni stupili u kontakt sa materializiranim anđelima. Jel? Tako da, mislim, to je uvod, znate, u onu opću anarhiju, opći kaos koji će tek biti. Jel? Dobro, evo, to je neke, mislim, evo, zaista zanimljive stvari u Judinoj poslanici ovoga, tako da, evo, čisto smo htjeli ovako pokriti te neke ovoga zanimljivosti od tud. Prosti, brate Miroslava. Branka, slobodno, slobodno. Da ne bi ovoga bilo zabune. Znači, samo postoje dva gospodara. Postoji Božja riječ ili ljudi okreću svoje umove prema Božoj riječi istini, znamo gdje piše to, ili ljudi okreću svoje umove prema izokrenutoj riječi. Znači, mi svi znamo da Sotona može kopirati, da zna bolje Bibliju nego mi svi skupa. Ali ovoga, u tome je zabuna da ljudi misle da slušaju Božju riječ, ali ako nije 100%, može se izokrenuti i ovoga, ljudima ne čini dobro nego na štetu. Apsolutno, točno. To je također jedna od njegovih, on pretvara se evanđela svjetla, ne? Kaže njegovi sluge u sluge pravednosti. Tako da treba zaista biti, je, istina je.
Dobro, evo onda sad ćemo početi sa otkrivenjem. Evo pa nadamo se da ćemo onda idućeg tjedna to i zaključiti. Ovoga. Dakle, otvorimo onda u našim Biblijama slobodno tu zadnju knjigu, otkrivenje, iako mi već imamo, jel, imamo proučavanja skoro svaki dan, baš detaljno, ovoga, redak po redak imamo, ili po dva redka, ovoga svaki dan na našem biblijskom studiju. Dobro, ovoga, ovako. Onda idemo čitati prvo poglavlje, prvi redak. Znači, otkrivenje 1.1. Zeta Ružica. Otkrivenje Isusa Krista, koje mu je Bog dao da pokaže slugama svojim što se treba ubrzo dogoditi. I on je to poslao i naznačio po svom anđelu slugi svome Ivanu. E, hvala ti se, Ružica. E sad, što znači ova riječ naznačio? To je zanimljivo, jel? Evo ovoga. Taj grčki izraz koji je ovdje preveden sa naznačio. Sestra Ružica? To je istina koja je upozorena. Imate sada uputstvo, Isus je to točno dao, što je istina, i to je put koji ne može nikako da se, ako se čuva ta istina, ne može se nikako zalutati i otići od istine. To je ono kad nešto upozoravaš, kao u vatru, kad pališ, znaš da moraš čuvati vatru da ne dođe blizu nečega, inače izgori. Je tako isto ta istina da se ne izgubi, nego je ona naznačena. Baš to je, mislim, nama je to puno shvatljivo mnogima kad se nešto kaže da je jako važno i onda je naznačeno posebno da je važno, najvažnije od svega. Dobro, evo ti si htjela reći s obzirom na značenje te riječi na hrvatskom, jel? Ali Novi Zavet inače napisan na grčkom, jel? I, ali je, onda sa grčkog je prevedeno to naznačio, ali ovo je okej, okay, što si ti rekla bez danja, to sve stoji. Upozorenje. Da, da. Nego ta riječ naznačiti, to je grčki izraz, jel, koji znači, to je bako broj 4591, grčke definicije, znači 4591, ja to ću ja pogledati u grčki riječnik, direktno, Strongov grčki riječnik, znači 4591. Riječ prevedena na naš sa naznačio, jel, zapravo ima jedno drugo značenje. Da. Ovako, znači 4591. Kaže ovako. Evo ga. Znači, to je saimaheno na grčkom, znak. Znači, znak. To je znači dato u znakovima. Na, pa i sama riječ, kad ju podelite, naznačio. Značio, znači znakovi. Već se može tu, ali na grčkom je ta riječ znači znak. Znači da je to dato u znakovima, ta knjiga, otkrivenje, u simbolima. Znači, to nije doslovno, jel? Ispričano znakovima. To je jako važno da se razumije, znate, jer ima nekih, nažalost, isto tako, jel, koji, jel, i čak to tumače doslovno, ne? I tumače doslovno i trube, i zvijeri, i tako dalje. Ja znam nekog, jednog, sam, to sam, jedno, ne znam, nisam to čitao, jedno iskustvo gdje jedan pričao kao kako se bojo ići pored mora, jer je mislio da će izaći ta zvijer tamo iz mora, doslovno. Tako da mislim da to nisu doslovne, a to su samo znakovi. Ja? Dobro, to je jako važno da razumijemo. Ja? E sad dalje, sljedeće pitanje je isto jako važno da ga razumijemo. Jesu li istine božanskog plana predstavljene u Bibliji sekvencijalno? Znači, ono, po redoslijedu kako se stvari događaju. Da li je tako Biblija?
pisana? Da li u tom smislu predstavlja ona istine redosledom kako se one pojavljuju? Neki kimaju glavom da ne, i to je istina, ne, točno. Znači, ne, nije, nego moramo ići amo tamo, to je raštrkano po Bibliji, jel? I tražite. Danas smo, recimo, vidjeli, evo primjer, evo vidjeli ste sami, na primjer, u vezi Sodomljana, pa smo išli u Ezekijela, pa vraćali se u Mateja, a bili smo na Judine. Znači, evo, to je primjera, rad, primjer jedan, na primjer, jel? Znači, tako isto, vidite, to je važno imati na umu dok ispitujemo svjedočanstvo otkrivenja. Jer isto i otkrivenje, znate, nije pisano, isto nije, neke stvari jesu, ali dosta stvari ima koje nisu sekvencijalno. Jer, recimo, ne ide ono kao najprije sedam crkava, onda poslije sedam crkava ide sedam pečata, pa poslije sedam pečata sedam truba. To je totalno pogrešno. To uopće nije, nego mi smo to ustanovili proučavanjem da zapravo sedam crkava, sedam pečata i sedam truba se događa u isto vrijeme. To su zapravo ista razdoblja, samo govore o nečemu drugom, ali u istom razdoblju. Ali iz jednog drugog kuta gledanja. I to smo dokazali, evo, kad smo proučavali, imate ju na snimkama na YouTube kanalu, imate, evo, ovoga, mi smo prošli smo sedam crkva, sedam pečata i sedam truba. I to se točno može vidjeti. Evo, da. Dobro. E, sad ovoga... ovako, idemo početi... Da bi razumjeli otkrivenje, znači moramo onda cijeli, znate, božanski plan razumjeti. Ne? Znači, otkrivenje se ne može razumjeti ako nemamo razumijevanje božanskog plana vjekova. Onda, što je bila Božja namjera u stvaranju čovjeka, kao što je to otkriveno u uvodnim poglavljima Biblije? Ajde da krenemo od toga najprije. To je ono temeljno, osnovno pitanje. Što je bila njegova namjera kada je stvarao čovjeka? Uvodna poglavlja Biblije, šta govore? Prva, znači knjiga Postanka 1, 27. 28. redak. Sa Ružica. A stvorio je Bog čovjeka, stvorio je sve da dao čovjeku da uživa. Mm-hmm. Kao ono kad majka dijete ima pred sobom i daje mu život, daje mu sve najbolje, sve što je za njegov život dobro. Tako je i Bog isto stvorio čovjeka i sve mu omogućio samo da bude poslušan, da bude na tom putu. Znači, tražilo je se, ja sam otac tebi, stvorio sam ti sve, sve ću ti dati, sve trebaš. Samo uzmaj uputstva i pitanje i slušaj moju riječ, zapovjed. Eto, to je bila svrha Božja, da bude radost. Jednostavno, u čovjeku je imao radost. Imao je sve. To je djelo ruku, djelo plana cijeloga, svega što je stvorio, ali je stavio u centar čovjeka, da čovjek to uživa. I slobodu mu dao i sve. Normalno, ako se nešto kaže da je nešto smrtno, ne diraju tu. To je opet za tvoj život dobro. To ništa nije bilo nešto zabranjeno što bi škodilo čovjeku, nego nasuprot pomoglo bi mu da ostane, da živi vječno. Dobro, hvala ti, sestra Marijana. Pa isto tako, stvorio je čovjeka i vidimo to u 28. znači Postanak 1:28, stvorio ga, kaže da, znači, rađajte se, množite, kaže, i podložite i vladajte nad svim životinjama i svim. Znači, čovjek je trebao, kad je stvoren, vladati nad svim životinjama, i stvoren je na Božju sliku, odnosno ima sve osobine koje su potrebne za jednog vladara. Znači, on je trebao vladati nad svom zemljom, sve mu je Bog dao, sve mu je Bog podložio, ali naravno dao je i uvjet. Znači, a to je poslušnost, jel, Božjim zakonima, ali tad je bio samo taj jedan zakon kojeg je trebalo poslušati,
I mi samo onda što se dogodilo, Adam nije toliko imao iskustva i k tome bojao se da Bog ne može stvoriti mu drugu družicu i to, i onda je on poslušao Evu u tom pogledu. I sada čovjek kroz evo ovih 6000 godina uči kroz iskustva ovoga posljedice grijeha kakve su, i to jako će im pomoći u obnovi također. Apsolutno, da, to iskustvo će biti itekako vrijedno. Ne bi bilo dopušteno da tako bude, jel, Božja mudrost tako zamislila unaprijed, jer znao je šta će biti, jel. Dobro, sad tu na scenu stupa zmija. Tko je bila ta zmija u Edenu? Ja, vidite, to nam pomaže otkrivenje. Možemo otvoriti otkrivenje 20, redak 2. Otkrivenje 20, redak 2. Otkrivenje 20, redak 2. Otkriva identitet te zmije, sestra Branka. I uhvatio je zmaja staru zmiju, to je đavla i sotonu, i okovao ga na 1000 godina. Eto. Onda tko je ta zmija u Edenu bila? Sotona. Da, tako je. Da. On se koristio se sa zmijom. Jel? Ovoga. E sad, ako otvorimo postanak 3.15, sad otvorit ćemo postanak 3.15. Pročitamo to prvo obećanje nakon pada naših praroditelja. 3.15, postanak 3.15. Sestra Eva. Stavit ću neprijateljstvo između tebe i žene, između tvog semena i njenog semena. Ono će ti glavu zdrobiti, a ti ćeš ga u petu raniti. Mm-hmm. Da. Ovako, što je podrazumijevano u toj izjavi koju je Bog dao što se tiče sjemena i zmije i sjemena žene? Što je zapravo to bilo, sad to što smo pročitali? To je bio prvi nagovještaj čega? Sa Ružica? Prvi nagovještaj rođenja Spasitelja Isusa Krista. Da će doći sjeme koje će uništiti zlo. Točno, jeste. Tako je. Da. I također da će biti jedna velika borba između sjemena zloga i sjemena žene. Jel? To je podrazumijevalo očito da će to biti uključeno neko još uz Mesiju. Jel? Mi znamo danas naravno tko je uključeno to sjeme uz Mesiju. Jel? I zanimljivo, možemo slobodno možemo reći da je cijela Biblija zapravo osmišljena tako da otkrije način na koji se to sjeme razvija. I također da pokaže i kako se to Sotonino neprijateljstvo, jel, isto tako očitovalo, pokazalo. Jel? Jer on cijelo vrijeme, znate, on nije znao točno tko je to sjeme, i onda kogod bi imao Božju naklonost, taj je bio njegovom metom. Taj mu je bio sumnjiv. I onda se htio otarasiti pod svaku cijenu. I zato su uvijek vjerni patili. Cijelo vrijeme. Počeo od Abela. A on nije točno znao koje to sjeme. Nikada. Da. Tako da je. O, ja se ispričavam. Ovdje je pa poziv. Neko zove očito nešto da naruči, jel u krivo vrijeme. Ovoga. Dobro, poslije će se javiti ko bude htio, ako je zainteresiran. Dobro, ovako, sljedeće pitanje isto ima veze sa tim sjemenom, dobro, sad smo mi, čak smo djelomično odgovorili tko je sjeme obećanja ovoga, ali možemo naravno to malo i proširiti. Opa, baš je neko uporan, očito da to je, ne znam stvarno zašto, nikako ne, ugasit ćemo mobitel tako da nam ne smeta, evo. Ja se ispričavam, evo. A ljudi ne znaju, jel, kad ko... sad neće više moći. Dobro. Ovoga, znači, koje je sjeme obećanja i koja druga obećanja
glede sjemena su zapisana u knjizi Postanka. Već smo rekli, ok, znamo to je znači spasitelj, znači mesija, jel? Ovoga, primarno, još neka od obećanja koja su data vezano za to sjeme. Imamo, recimo, imate, evo, na primjer, neka od obećanja, evo, otvorit ćemo Postanak 49, reci 9 i 10, evo, Jakov je bio nadahnut na svojoj samrtnoj postelji. Znači, Postanak 49, 9. i 10. redak govori, evo, jedno od tih obećanja. Sve sa Branka. Judo, laviću mladi, od plijena si se, sine moj, digao. Prignuo se čučno poput lava i to poput staroga lava. Koga smije dražiti? Od Jude se žezlo neće udaljiti ni zakonodavac od nogu njegovih, dok ne dođe Šiloh i narodi će njemu biti prikupljeni. Da. I zanimljivo, oni su u to vrijeme bili u Egiptu, kad je on to izrekao, Jakov. I vidjeli ste sfinge. Vjerujem, znate šta su sfinge, jel? To su kao ležeći lavovi, ne? I nije slučajno zašto je on ovdje spomenuo simbol lava u povezanosti sa tim Šilom ili mesijom obećanja. To je znači vladalački autoritet, te sfinge su znači bile simbol vladarstva u Egiptu. Tako da to je onda evo primjer, znači da će on biti vladar svih naroda, jel, da će se k njemu okupiti svi narodi. To su neka od obećanja, jel, imamo isto, na primjer, onda na primjer isto imate, evo David što je napisao, otvorimo Psalam 72, 7. i 8. stih, znači Psalam, to su sve vidite obećanja u vezi tog sjemena, jel? Psalam 72, 7. i 8. stih. Zdravo. Procvetaće pravednik u njegovo vrijeme i bit će mira u izobilju sve dok je mjeseca. On će podanike imati od mora do mora i od reke do krajeva zemaljskih. Evo tu se opisuje taj vladar, jel? Dobro, onda u Izaiji imamo isto obećanje o sjemenu. Izajin opis gdje on čak navodi slavne preduvjete, slavne kvalifikacije tog sjemena obećanja. Naime, u Izajiji 9, reci 6 i 7, ajde otvorit ćemo Izajija 9, reci 6 i 7, gdje on čak navodi njegove kvalifikacije. Sveta Branka. Jer nam se dijete rodilo, sin nam je podaren i na njegovom će ramenu biti vlast. I nadjenut će mu ime čudesan savjetnik, moćni Bog, otac vječni, knez mira. Povećavanju vladavine njegove i miru neće biti kraja nad prijestoljem Davidovim i nad kraljevstvom njegovim. Odredit će ga i utvrdit će ga u pravednom sudu i u pravdi od sada i zauvijek. Revnost Jehove nad vojskama to će izvršiti. Eto vidimo, ja. Znači, čudesni savjetnik, Bog silni, otac vječni, knez mira i tako dalje. Ja. Neke od kvalifikacija tog vladara. Sada sam Marijana. Ja sam samo htjela dometnuti da sigurno i vi također imate tih slučajeva u dijelu žetve službu propovjedanja da vam kažu, e pa ovdje se spominje Bog silni, da, ali ne Bog sve mogući, nego Bog silna, to je velika razlika, to samo upućuje da je on jedno moćno biće, da je, a sad je pogotovo božanske prirode biće i to onda naglašavam. A znači, ovo nam proročanstvo govori o Isusu
jel, koji će, i ovo je zanimljivo da kaže, bit će knez mira, to se misli na obnovu. Znači, kad mesijansko kraljestvo vlada i bit će mir, kaže, učinit će da vlada pravda, on će suditi zajedno sa crkvom. Tako je. Dobro, hvala ti se, Marijana. Da vidimo što je Mihej prorekao glede obećanog Mesije. Mihej 5, redak 2. Otvorimo. Mihej 5, redak 2. Što je on prorekao glede Mesije? Hajde da vidimo. Vidite kako razna, vidite, ovoga obećanja u Bibliji. Sve je raštrkano po cijeloj Bibliji, jo? Ali to je zanimljivo. Ja? Sestra Eva? Ali ti, Betleheme, Efrato, koji si premalen da budeš među hiljadama judinim, iz tebe će mi izaći onaj koji će biti vladar u Izraelu, čiji izlasci su od davnina, od večnih vremena. Znači, šta je tu Mihaj Izraeva prorekao? Onaj koji će biti vladar u Izraelu. A da će biti rođen gdje? Da će biti rođen u hiljadama. U kojem gradu? U Izraelu će biti da. Rođen. Ali u kojem gradu? Kako se zvao prema proročanstvu taj grad? Bila su dva, ali on je točno naznačio u kojem? Među hiljadama judinim. U Judeji. A kako se zove grad tamo u Judeji? Betlehem. Tako je, Betlehem. Da, tako je, da. Ima još nešto što je prorekao i za ovaj Mihej. Mihej 4.8, pogledajte nešto zanimljivo što je prorečeno, isto za Mesiju. Kaže, a ti kulo stada, tvrđavog čeri Sionske, k tebi će doći prvotna vlast. Znači, vlast koju je Bog namijenio čovjeku, Adamu, o čem smo govorili u početku, jel? Naravno, njemu je ta vlast, vidite, to je dato njemu i on će to vratiti čovjeku, jer, ali će ga prije obnoviti i osposobiti, znači pomoći mu da se popne na to prijestolje s kojeg je pao čovjek. Da. Da. To je ta prva vlast. Jel? Dobro, ovako. Koja su neka neki od tekstova u evanđeljima, a koja identificiraju Isusa kao tog obećanog izbavitelja? Koji su neki od tekstova? Gdje baš nalazimo ono, njegova, da je identificiran da je on baš taj. Vidite, kad se on rodio, evo imamo primjer, otvorimo Luka 2.10, evo to je izvještaj u evanđelju. Luka 2.10, što se desilo kad se on rodio? A što ga je ono baš identificiralo, evo to je taj. Obećan u Edenu i evo, kroz sve proroke, vidjeli smo, sad smo neke primjere čitali. Luka 2.10, redak, sestra Eva. A anđeo im je rekao, ne bojte se, evo objavljujem vam dobru vest o velikoj radosti za sve ljude. I 11. I 11. Jer vam se danas u Davidovom gradu rodio spasitelj Hrist Gospod. Tu je on bio identificiran spasitelj, ja? Izbavitelj, ja? Taj obećani. Znači anđeo mu je rekao, ja? Pastirima. Da, imamo isto u Mateju, ako otvorite Matej 16, reci 15 i 16, imamo u Mateju isto gdje je sam Petar bio, ono baš mu se to otvorilo, bilo mu je to dano od ozgoda, to shvati, to mu je sam Isus rekao. Matej 16, reci 15 i 16, evo vidjet ćete sami gdje je ono, baš ono Isus identificiran kao taj. Matej 16, reci 15 i 16, sestra Branka. On ih je upitao, ali što vi kažete, tko sam ja? A Šimon Petar je odgovorio, rekavši,
ti si Krist, sin Boga živoga. Tako je. Evo, tu je sjeme identificirano, jel? On je primarno to sjeme. E, ali kao što smo rekli, vidite, to se vidi iz samog obećanja, ovoga, to sjeme je ipak ima jedno dublje značenje. Ne? Naime, kako apostol Pavao otkriva da su pravi Isusovi sljedbenici, crkva, također dio obećanog sjemena. Evo, u Galačanima 3. Ajde, otvorit ćemo Galačanima 3. Reci 27 do 29. Je cijela Biblija, stvarno, rekli smo, služi za to da otkrije povijest razvoja tog sjemena, jel? I koju će onu ulogu imati u Božem planu, jel? Ogromnu ulogu. Galačanima 3, 27 do 29. Sestra Eva? Jer koji se god u Hrista krstiše, u Hrista se obukoste. Nema više ni Judejaca, ni Grka, nema ni roba, ni slobodnjaka, nema ni muškog, ni ženskog, jer vi ste svi jedno u Hristu Isusu. A ako ste Hristovi, onda ste Abrahamovo potomstvo, nasljednici po obećanju. To je lijepo. Ako ste Kristovi, onda ste Abrahamovo sjeme. Ja se sjećam jednog iskustva kad sam svjedočio jednoj ovoga sestri i ja njoj kažem, sad rekao, pročitaj, rekao, taj tekst. Jel ti sebe, rekao, smatraš da si ti Kristova? Ona kaže da. Ok, šta piše tu u ovom 29. retku? Ko su oni koji su Kristovi? Pa kaže, da su oni Abrahamovo sjeme. Aha. A šta je obećano? Šta, kako glasi Božje glavno to obećan, taj abrahamski veliki glavni savez? Da će on preko Abrahamovog sjemena blagosloviti sve narode na zemlji. Onda jesi ti među tim narodima ili si ti u tom sjemenu? Kaže ona, pa miroslave. Baš se, evo, sjećam se toga iskustva, vjerujte mi, žao mi je što nije dalje napredovala, prestala je, ali su bile komplicirane okolnosti, tako su da ne pričam, ne idem u detalje. Uglavnom, ona je prepoznala, shvatila, vidite, iako je, kaže, pa kako ja to, kaže, prije nisam veli ovoga, vidjela, kaže, i to tako, nije, mi kaže, pa oni nas, kaže, tako nisu veli učili, pa rekao, nisu, da. U to mi je problem što nisu, rekao, da. Ali evo, shvatila je bit, jel? Mislim, pravu tu istinu. Tu ćemo onda stati ovoga, pa ćemo onda idući put krenuti malo konkretnije, jer otkrivenje itekako ima veze. Ovo nije sad slučajno što smo ovo radili, to vratili se natrag u Eden, pa pad čovjeka, pa obećanje o sjemenu i ta razna obećanja i ko je zapravo to sjeme, jer zapravo otkrivenje itekako govori o tom sjemenu, o toj bitci, o toj borbi cijelo vrijeme između sjemena zmije i sjemena žene i kako će to na kraju završiti. Sve se to u otkrivenju. Otkrivenje je zapravo knjiga koja govori o tome. No, kažem, idući put ćemo ovoga konkretnije krenuti baš od prvog poglavlja i tako dalje. Ovoga, tako da, evo, dobrodošli ste u svakom slučaju i idući utorak. I kažem, nadamo se da ćemo tada i završiti ovoga, vjerovatno, ovaj seminar. Dobro, evo, onda ćemo sad imati zaključnu himnu i molitvu. Evo, himna je zaključna pod rednim brojem 197. Moju vjeru neće slomiti neprijatelj. Himna 197.
Dobro, ćemo se pomoliti. Aba, Oče naš, Bože svemogući, koji si na visokim i uzvišenim nebesima, sveti se ime Tvoje, vrhovni. Hvala Ti, Oče, dajmo tu veličanstvenu prednost da možemo doći u Tvoju svetu prisutnost preko našega zastupnika Isusa, da Ti se zaista iz dubine naših srca zahvalimo na tome što si otvorio oči našeg uma i našeg srca, da razumijemo, Oče, ove veličanstvene istine iz Tvoje riječi, a na kojima mi gradimo našu vjeru. Mi ne gradimo vjeru na pjesku, nego na čvrstoj stijeni. I zato će ta vjera, sigurni smo u to, odoljeti, Oče, svim iskušenjima koja se povećavaju kako vrijeme prolazi, što je i za očekivati. Jer mi kao posljednji, zadnji pripadnici Kristovog tijela moramo biti ispitani, i to od istog protivnika koji je kušao svu našu prethodnu braću i sestre i samoga našeg starijeg brata Isusa, koji je sam bio iskušavan u svemu, ali nije sagriješio. Oče, mi te zato molimo, neka bi evo onda naša vjera zaista bila snažna, jaka, čvrsta i bila nam stvarno poput štita, i tako ugasio, da bi taj štit ugasio sve goruće strijele zloga koje on, Oče, odašilje prema nama, ne bi li nas slomio, jer on se očajnički bori vjekovima već protiv sjemena žene, posebno tijekom ovog evanđelskog doba, zato što je očito proniknuo donekle da je shvatio o čemu se radi, a posebno sada, Oče, kada njegovo vrijeme samo što nije isteklo, sigurno da je on sada bješnji nego ikad prije, i da poput svano, kako tvoja riječ kaže, poput ričuće glava hodi uokolo i traži koga da proždre, no mi mu se možemo oduprijeti čvrsti u vjeri. Evo, hvala ti još jednom za to na ovakvim pripremama, kao što je ovaj sastanak, jedna baš kroz takve pripreme i naše međusobno Oče druženje kroz zajedništvo svetih, poput ovog večeras, omogućuje da se izgrađujemo na toj našoj najsvetijoj vjeri i tako se održimo u Tvojoj ljubavi. I onda se možemo nadati da će nam biti omogućeni to velikodušno ulazak u Tvoje vječno kraljevstvo i slavu. Zahvalu sada za sve to i ovu molitvu, imajući tom kođe na umu naše drage koji nisu, Oče, bili večeras sa nama. Eto, mi te molimo i za sestru Svetlanu i također za njezinu kćer, da bi evo, joj pomogao da evo, izdrži i ovu kušnju kroz koju trenutno prolazi, da bi evo, imala jednu određenu ravnotežu, da ne bi se obeshrabrila, da ne bi, dakle, nego da bi zaista, evo, kao i svi mi drugi na koncu, Oče, koji prolazimo također kroz svoje kušnje i iskušenja, da bi naravno učili svi mi zajedno lekcije i ispravno se uvježbavali kroz sve to, jer ti to zato istog razloga i dozvoljavaš, a mi moramo činiti evo svoj dio. No, bez obzira na to, mi te molimo da nam ti, kao i njoj, daš svima potrebnu snagu, spokoj i mir u srcu i u mislima. Zato ovu molitvu za sve Oče upućujemo, kao i uvijek, u Kristovo ime. Amen.